U ovoj tjednoj emisiji Istrage prometnih nesreća koju možete pratiti na našem prvom programu subotom od 15 sati i 30 minuta u rubrici Autoškola. Zanimljiva tema. Tema su bili biciklisti. Pa pogledajmo priču o autoškoli i o biciklistima. Nakon toga razgovarat ćemo kako prevenirati stradavanje biciklista u cestovnom prometu. Na gradskim prometnicama sve je više biciklista, a istodobno oni čine jednu od najranjivijih skupina sudionika u prometu. Zato svi ostali vozači trebaju obratiti pozornost na njih, a biciklisti bi trebali znati koja su njihova prava i obveze na cesti. Tko može sudjelovati u prometu kao vozač bicikla? Osoba starija od 14 godina ili osoba starija od 9 godina pod uvjetom da ili ima potvrdu osposobljenosti za upravljanje biciklom ili da je u pratnji osobe starije od 16 godina. S obzirom na to da vrlo često moraju dijeliti cestovnu infrastrukturu, pogledat ćemo na nekoliko primjera kako to pravilno i sigurno učiniti. Biciklisti moraju voziti uz desni rub kolnika ili ako postoje po biciklističkim stazama ili biciklističkim tracima. Ako je biciklistička staza sastavni dio pješačkog prijelaza, biciklisti mogu nastaviti vožnju na biciklu preko te biciklističke staze, ali naravno uz pažnju i prilagođenu brzinu kretanja. Ako prelaze preko pješačkog prijelaza gdje nema biciklističke staze, onda biciklisti moraju sići sa bicikla, gurajući preći preko pješačkog prijelaza i onda dalje opet nastaviti vožnju. S obzirom na to da zakon tretira bicikliste kao vozače, na njih se odnose odredbe zakona o zabrani konzumiranja alkohola, zabrani korištenja mobilnih uređaja. Korištenje slušalica nije zakonom zabranjeno, ali je iznimno opasno i zato se ne preporuča da se to nosi za vrijeme vožnje bicikla. Korištenje kacige obavezno je za sve bicikliste do 16 godina starosti, a korištenje reflektirajuće opreme, to znači reflektirajući prsluka ili ostale reflektirajuće opreme u uvjetima smanjene vidljivosti i noću. Biciklisti, pješaci i ostali vozači često moraju se koristiti istim cestovnim površinama, te je stoga nužna tolerancija i međusobno poštovanje. Vodite računa o ostalim sudionicima u prometu jer ćete tako svi biti sigurniji na cesti. Evo, kako smo i rekli, o problemima biciklista razgovaramo s našim gostima. S nama su Marko Stančec iz udruge Odraz, Održivi razvoj zajednice, i gospodin Vladimir Halgota iz sindikata biciklista. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mogli bismo početi ovim podacima kako su tijekom 2018. u prometnim nesrećama smrtno stradala 22 biciklista. U 2018. godini evidentirane su 44 prometne nesreće biciklista i to na biciklističkim stazama, a u odnosu na 2017. godinu kada je evidentirano 25 takvih nesreća. Znači došlo je do povećanja od 76%. Jeste li analizirali zašto? Pa vrlo je logično zaključiti. Do povećanja je došlo iz razloga što je sve više biciklista na cestama i po biciklističkoj infrastrukturi. Tako da je i njihov udio u ukupnim nesrećama sve veći, a sa druge strane još uvijek nemamo nekakvu, recimo to tako, edukaciju biciklista u kojoj bi se ljude učilo kako se ponašati u prometu, te nemamo adekvatnu infrastrukturu. Evo, to su glavna tri, recimo, faktora koja utječu na povećanje tih nesreća. A koliko su sami biciklisti odgovorni za nesreće? Recimo neadekvatno ponašanje, odnosno korištenje čak i mobitela dok se vozi bicikli, pa onda nekorištenje reflektirajućih prsluka? Pa kao i svi drugi sudionici u prometu. Biciklisti nisu lišeni nekulture u prometu, tako da sve ih je više, sve je više znači i udio onih koji se možda ne znaju ponašati u prometu. E sad, ako bismo malo pogledali recimo ovu situaciju sa pješačkim prijelazom. Dakle, iz ove autoškole vidjeli smo da je pravilo da biciklist kada prelazi pješački zebru, da mora sići iz bicikla, osim kada? U principu treba postaviti označeni prijelaz biciklističke staze preko kolnika koji ima propisan izgled, crvena traka i bijeli kvadratići sa strane. Ako je biciklistička staza dovela biciklista do prijelaza, onda bi taj prijelaz morao biti i na taj način iscrtan. Dakle, činjenica da u Zagrebu ima preko 500 potpuno
potpunog izostanka prijelaza biciklističke staze preko kolnika je vrlo problematična, s obzirom da već prije 3 godine i više je donesen pravilnik koji takve stvari zabranjuje i Zagreb je trebao i sve lokalne samouprave su trebale takve stvari ispraviti, ukloniti takve nedostatke. To je propust u infrastrukturi, to je neopravdani i ilegalni prekid biciklističke staze. I što kao sindikat biciklista tu savjetujete? Jer to uostalom je i opasno. To je opasno, da. Savjetujemo zapravo i apeliramo na institucije, prije svega odgovorno onu koja je za održavanje, Zagrebačke ceste, Zagrebačku upravu i sve druge lokalne samouprave, da što prije uklone te prekide, zato što su to opasna mjesta u prometu. Svaka od njih je potencijalna crna točka za sudar, zato što biciklist zna da je na biciklističkoj stazi i nailazi na nekakav čudan prekid, dok vozilo koje nailazi kolnikom ne vidi da je tu nekakva biciklistička staza i dolazi do nejasnih očekivanja ko bi tu šta trebao napraviti. To što imamo preko 500 potpuno prijelaza gdje potpuno nedostaje prijelaz i još 500 takvih gdje je prijelaz ilegalno označen na način koji nije sukladan pravilniku, zapravo je vrlo ozbiljan indikator da nešto u sustavu ne štima. To nije slučajno 1-2 pa kao kad prijaviš da nešto fali se ispravi. To je ozbiljno zanemarivanje sigurnosti biciklističkog prometa. A drugdje u Europi kakva je situacija sa tom biciklističkom infrastrukturom? Pa dobro, mi tu kaskamo stvarno više desetljeća za nekim sjevernim i zapadnim zemljama, kaskamo par godina za nekom Slovenijom s kojom smo se donedavno uspoređivali, ali koja je kao i u razvrstavanju otpada i u ovom dijelu održivog prometa otišla u 10 godina miljama daleko od nas. Infrastruktura je puno bolja i evo baš smo u projektu kojeg zajedno provodimo sa sindikatom biciklista. Imamo švicarskog partnera kojeg smo proveli na kraju krajeva i kroz grad da čovjek može adekvatno i objektivno analizirati našu infrastrukturu. Prvo što je rekao kad smo na skupu bili sa policijom i Ministarstvom prometa je da možda malo previše razgovaramo o biciklističkoj stazi, biciklističkoj traci, niko ne priča o raskrižjima. Raskrižja su mjesta na kojima se najviše nesreća dešava, u kojima sudjeluju i pješaci i biciklisti i da bi trebali malo više pričati i analizirati kako rješavati raskrižja. Pa evo analizirajte, što se to dogodi na raskrižju? Što se dogodi na raskrižju? Biciklist dolazi do prekida staze. Taj prekid staze u Hrvatskoj nije skandal, koji bi bio recimo ekvivalent toga da cesta do Pelješkog mosta ne postoji pa to postane skandal koji je u svim novinama i na televiziji. Prekidi biciklističkih staza su konstanta, a ne iznimka. I dok god biciklistički prijelaz, znači prijelaz preko kolnika ne budu iscrtani, događat će se da biciklist kad dođe do raskrižja ne zna gdje može nastaviti. Znači on ne zna gdje mu se nastavlja infrastruktura. I što on onda radi? Što on onda radi? Pa recimo, ne znam sad u kojem postotku, ali on će vrlo vjerojatno ne sići iz bicikla zato što je takvih prekida ima svakih 100 metara infrastrukture. Znači da bi on zapravo na putu do posla, evo kao ja, morao imati takvih 100 silaženja sa bicikla. On tada prijeđe preko kolnika na biciklu, ne silaženja. A pješak to onda doživi kao aroganciju, kao napad na njegov teritorij? Ja bih rekao da čovjek u automobilu to doživljava kao aroganciju i kao oduzimanje prednosti. Ali uvijek više govorimo onaj ko je jači, njemu je lakše, jel? A ovaj u automobilu je jači. I samim time mora biti odgovorniji. S tim da kod prijelaza, kad biciklisti prelaze neoznačeni prijelaz, kad koriste samo onaj pješički, često se stvara slika kao da su jedine dvije moguće opcije, kao da je moguće ili isključivo sići i gurat, što poništava svrhu korištenja bicikla za putovanje, ili da se može isključivo kao nekakva kamikaza zaletiti sa 30 na sat preko zebre. Između toga postoji svakodnevica koja dokazuje da postoji i način da se uspori, da se propusti, da se ne gura nekakva prednost. Nema biciklist u tom slučaju pješak kao što bi je imao, nema prednost kao što bi imao pješak, i pređe normalno, propustići auto često i sam kaže ajde prođi, nemoj sad da te moram čekati, da se ulaziš i tako dalje. Znači postoji taj srednji put, nekakve suradnje, razumijevanja i usporenog prelaska. Nekako mi je dojam da sve ove primjere koje govorite da se tiču Zagreba. Kako je tek u ostalim gradovima Hrvatske? Kako gdje?
Neki koji su duže u tome, na primjer Koprivnica, na primjer Osijek i slično, imaju cjelovitiju infrastrukturu. Uvijek je bilo da je Varaždin najjači s biciklističkom infrastrukturom. Da. Međutim, to je jedan dio samo. Jako puno gradova iscrtava, nažalost po uzoru na Zagreb, frtaljčiće nekakvih linija po nogostupima koje uređuju, koji ne vode od nikud do nigdje, bez ulaza sa ceste na tu stazu koja je obavezna za korištenje, bez ulaza natrag na cestu kad ta staza završi, što je loš primjer koji dolazi iz Zagreba, nažalost, a koji policija kao nadležna za kontrolu to tolerira. Sad, što konkretno vi kao sindikati ili vi kao udruga... Mi smo isto udruga. Dobro, sindikata biciklista, nekako sam u tom smislu mislila, radite da se te stvari poboljšaju? I koliko imate pozitivne povratne informacije? Nastojimo ukazati kad vidimo na takve probleme. Prijavljujemo nadležnim institucijama, prvo dopisom, molbom, imate problem, ispravite ga i tome slično. Neki se odazivaju više, neki manje. Često doživljavamo loptanje institucija. Jedni kažu to nije naše, jedni kažu to nije ni naše, pa onda na kraju to se mjesecima ne rješava i kao što sam rekao, nažalost, čak i 3 godine nakon donošenja pravilnika i 2 mjeseca nakon isteka roka za prilagodbu, dakle nije to bilo, imate 6 mjeseci da sve ispravite. Imali su 3 godine da sve isprave do travnja ove godine, još uvijek ne vidimo pomak na terenu, tako da to što radimo očito nije dovoljno dobro. Nije dovoljno da institucije počnu raditi svoj posao, a malo je tragično da je potrebna neka udruga da traži institucije da to počnu raditi. Samo još jedan podatak, ako biste nam mogli dati, vezano uz ova 22 smrtna slučaja biciklista u 2018. godini, koliko se od njih isto, recimo, dogodilo u gradovima i u Zagrebu, primjerice, gdje ima najviše biciklista, a koliko na otvorenoj cesti, znate, prigradska naselja? Da, najviše u prigradskim naseljima, znači na povezanim cestama u ruralnom području se nesreće dešavaju u kojima stradavaju osobe 65+. Iz razloga zato što možda krivudaju, nisu dobro označeni, nemaju reflektirajuću opremu, ljudi u automobilu ili bilo kojem drugom motornom vozilu možda ne paze dovoljno i dolazi do nesreće. A to je zapravo kad smo na Jadranskoj magistrali ili na ovoj Zagorskoj magistrali, tim zagorskim selima. Više Slavonska sela. Slavonska, Podravska, znači sjeverozapadna i istočna Hrvatska. Sad tih 22 je nizlazni trend. Znači, silazni je trend u prosjeku, znači kad bi pogledali u zadnjih 10-15 godina, imali smo situaciju da godišnje stradava 50-60 biciklista. Zadnjih 10 godina taj trend pada 40-30-20. Tako da je zapravo vrlo dobar podatak u odnosu na trend. Ne treba gledati samo 1 godinu unazad, nego više godina i vidjeli bi da je zapravo uz veliki porast biciklista zapravo došlo do... Imamo još samo jedno pitanje za kraj, a to je subvencije za električne bicikle. Kako vi gledate na električni bicikl? Je li to negacija bicikla? Treba li to stimulirati? Znači, da se referiram na pitanje prije, pa ću odgovoriti i na ovo. Odraz vodi Civinet mrežu i to najuspješniju Civinet mrežu u Europi. To je mreža 6 država koja se tiču održivog prometa. Kroz taj održivi promet i kroz tu mrežu gdje su članovi gradovi i ministarstva, mi pokušavamo utjecati da se dešavaju promjene. Jedna od tih promjena su električni bicikli koji su dio održivog prometa, iako tu postoji i druga strana oštrice, a to je da možda odgajamo i malo ljenije građane. Tako da, ali definitivno su električni bicikli odgovor za dulje relacije putovanja na posao, gdje običnim biciklom možda ne bi prevalili svaki dan 20 km u jednom smjeru. I za uzbrdice. I još nam kratko recite o svojim planovima. Što su idući vaši koraci? Brojanje biciklista, koliko koristi svjetla, premalo koristi svjetla, ispod pola smo do zadnje 4 godine imali statistiku kako dolaze ljepše vrijeme, tako sve manje ljudi koriste svjetla. Nažalost, izgleda da imamo taj veliki problem sezonalnosti u biciklističkom prometu. Čega? Sezonalnost. Sezonalnost. Ovisi o sezoni. Znači, zimi puno veći postotak ljudi ima oba svjetla, ljeti puno manji. Što je ozbiljan manjak nekakve odgovornosti prema tom. A zapravo znamo da je u predsezoni sve više biciklista, je li tako? Da. Turizam je, kažu, nezamisliv bez. Turizam raste i zapravo daje upravo u pred- i postsezoni veliki doprinos turizmu. Možda je bitno za naglasiti da u projektu kojeg zajednički vodimo i sa Fakultetom prometnih znanosti ćemo na području 21 županijskog središta kartirati upravo mjesta, odnosno mikrolokacije gdje se najviše nesreća koje uključuju i bicikliste i pješake dešava, pa ćemo sa nadležnima pokušati te
mikrolokacije riješiti da one budu sigurnije za prometovanje. Evo, puno toga smo naučili. Hvala lijepa što ste bili naši gosti i želimo vam ugodan biciklistički dan i lijepu vožnju. A mi smo zaključili ovaj sat emisije. Ako krećete biciklom,